Ajmo Električni žare u Zagrebu. Ovo je u Vinkovcima. Reci nešto za kameru. Nemojte, kad ja uperim aparat, uvijek morate nešto različito. Da li je to video ili ti fotko? Da tako reci. Svaki put kad kamera mora nešto drugo biti. Evo, sretan sam što sam u trenutku ovdje, a ne negdje drugo. U ovom društvu ne bi htjeli da mislim, u ovom društvu ne bi htjeli da znam, u ovom društvu ne bi htjeli da mislim, htjeli da mislim, htjeli da znam. U ovom društvu ne bi htjeli da kažem, u ovom društvu ne bi htjeli da sanjam, u ovom društvu ne bi htjeli da kažem, htjeli da mislim, htjeli da znam. Imam oči, ruke, mozak i noge, vidim grli, misli, hoću i hodam. Mnogo, oti puno, sjajna zvijezda u mom oku sjaja. Mnogo ljudi ima ruke od zlata, mnogo ljudi ima glave od 2 metra. No ništa ne da, nešto prijeći, podcast sreće. U ovom društvu ne bi htjeli da mislim, u ovom društvu ne bi htjeli da znam, u ovom društvu ne bi htjeli da mislim, htjeli da mislim, htjeli da znam. U ovom društvu ne bi htjeli da kažem, u ovom društvu ne bi htjeli da sanjam, u ovom društvu ne bi htjeli da kažem, htjeli da mislim, htjeli da znam. Kažu suda da je kriza među nama, ja bih rekao da je kriza tamo gore, gdje je krema ovoga sistema. Oni imaju projekte za mene, žele razgradit moje kreve, a ja ne dam, a ja ne bi, da mi loši kažu što je pravda. Hoću, mogu, mislim da, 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 hoću, mogu.